Hvala, braćo, i stvarno je privilegija biti ovdje zajedno staviti našega gospodina spasitelja Isusa Krista. I kao vam rekao, pred okom s neba, tako, ne ćemo cijelo vrijeme staviti gospodina. I bilo je teško stat sa slavljenjem, sa pjevanjem, i stvarno sam mogu reći obogaćen. I kroz radionice koje smo imali, muškarac i muž i njegova žena, ja sam zahvalan stvarno da za svako svjedočanstvo, za sve ono stvari koje smo dijelili između nas, i gdje smo na kraju svake te radionice došli do toga da trebamo biti bolji, tako, bolji muževi, bolji muškarci, bolji očevi, i uhvatimo sebe kako fulamo. I trebamo Boga za svaku tu pojedinu stvar, trebamo Boga. Karmelo me predstavio, ali evo još ću par stvari reći, da sam muž jedne žene i otac dva sina. Amen, amen. Imaju 7 godina i 5 godina, jedan se zove Luka, drugi Marko. Oni imaju svoga druga koji se zove Rasim. I oni su jedan dan došli meni i rekli su: tata, ima evanđelje po Luki i ima evanđelje po Marku, zašto nema evanđelje po Rasimu? Tako djeca razmišljaju, i ovaj mlađi me sinu zvao, pita: tata, a ko će ujutru propovijedati u crkvi? I meni srce bilo veliko da on razmišlja ko će, da razmišlja u crkvi, da razmišlja ko će govoriti riječ Božju ovo jutro. I stvarno je jako bitno da mi kao očevi budemo primjer našoj djeci. Trebamo pomoć. Naša tema i ovoga jutra jeste muž i njegova žena. Ići ćemo u Poslanu Efežanima, 5. glava. Stihovi koji brat Jasmin sinoć čitao, ali mi ću ponoviti opet ovo. Ovo jutro stihovi koji su poznati, stihovi koje jako često citiramo, ali pitanje da li živimo. I treba da živimo. I Gospod nam može da znamo da živimo riječ njegovu. Efežanima 5.25 kaže ovako riječ Božja: muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu i sam sebe predao za nju, da je posveti, čisteći je u kupelj vode uz pratnju riječi, da sam sebi privede crkvu krasnu, bez rane, bez bore, bez ičega tomu slična, da bude sveta i bez mane. Tako su i muževi dužni ljubiti svoje žene kao svoja tjelesa. Tko svoju ženu ljubi, ljubi samoga sebe. Bez sumnje, nitko nikada nije mrzio svoga tijela, naprotiv, hrani ga i njeguje, kao i Krist crkvu. Mi smo naime udovi njegova tijela. Zato će čovjek ostaviti oca i majku, te prionuti uz ženu svoju i bit će oni samo jedno tijelo. Ova je tajna uzvišena, a ja velim da je uzvišena u odnosu na Krista i crkvu. Dakle, neka svaki pojedini od vas ljubi svoju ženu kao samog sebe, a žena neka poštuje svoga muža. I ne znam da li smo nekada citirali ovaj 22. stih našim ženama, koji kaže da žena nek se pokorava svome mužu kao gospodinu. I jesmo, i citirali, govorili, čitali, to je jedan mladi čovjek isto tako radio. I on je rekao: ženo, gledaj ovdje šta piše, moraš se meni pokoravati, moraš biti pokorna. Kaže žena: dobro, ja ću tebi biti pokorna kad ti mene budeš ljubio onako kao što je Krist ljubio crkvu, pa umro za nju. I ovdje ne govorimo o tome, mi ovdje govorimo, ova konferencija jeste za muškarce, govorimo o nama kao muškarcima, koje su naše dužnosti. Koja je dužnost muškarca? Žena ima svoju dužnost i to je njezin odnos sa Bogom. Mi imamo svoju dužnost i to je moj i tvoj odnos sa Bogom. I kad dođemo pred Boga jednog dana, Bog će nas pitat. Neće nas pitat za dužnost žene, jel tako? Već će nas pitat i tebe i mene sve nas zajedno za moju i tvoju dužnost. Da ljubimo svoju ženu onako kao što je Krist ljubio crkvu. Ja kad razmišljam o tome, ja vidim
Na Fulanu, tako? Fulanu. Fulanu, jednostavno. Jednostavno Fulanu. Promašim, tako je. To je jednostavno tako, ali riječ nam kaže da ljubimo svoje žene onako kao što je Krist ljubio crkvu. Drugim riječima riječ nam kaže ljubi svoju ženu onako kako Bog ljubi. Kako Bog ljubi? Kaže Bog daje, tako? Bog je dao sina svoga za tebe i za mene i za sve one koji vjeruju da ne propadnu, već da imaju život. Život vječni, to je ljubav. Bog je dao, Bog nije samo govorio, je li tako? Ja te volim, ja te ljubim i cijeli život, tako? Već on kaže, ja te volim, ja te ljubim. Evo dokaz moje ljubavi, to je moje dijete koje dajem za tebe. Moga svoga sina, jedinoga, dajem za tebe. Dajem za tebe, zato što te volim i zato što te ljubim. Nikakav drugi razlog ne postoji, samo zato što nas voli, samo zato što nas ljubi. Krist ne da na svoju crkvu. Ja želim postaviti pitanje, prvo sebi, svima nama, kako mi gledamo svoju ženu? Kako gledamo svoju ženu? Kao što Krist gleda crkvu, kaže Krist, ljubi svoju crkvu, bez obzira. Uprkos njenim nedostacima, ljubi je nesebično, ljubi je čak i kad ta ljubav nije uzvraćena. Bog pokaza svoju ljubav prema nama time, kaže što je Krist u svojoj živini grešnici umro za mene i za tebe i za sve nas. Da smo još bili grešnici. Nije Krist došao u naše živote pa rekao, e onak dana kad budeš savršen, ja ću umrijeti za tebe. Je li došlo tako neko rekao od nas? Ne. Ne. Nije. I da je to očekao, načekao se. Načekao bi se, debelo bi se načekao. Kaže, dok smo bili grešnici. Dok smo bili grešnici, on nas volio, on nas ljubio. I onda kaže nama riječ, muževi, i vi ljubite svoje žene na isti takav način. Ja u svom životu nisam tražio Boga. Ja sam živio protiv Boga. Ja sam psovo njegovo sveto ime. I da se kajem zbog toga. Jer mi treba da slavimo njegovo sveto ime. Ali ima jedna stvar da je on tražio mene. On je tražio mene, ne samo da me tražio, on me našao. I ne samo da me našao, on me spasio. Bio sam u tami, u mraku. Ali on je došao, izvadio me iz tame, izvadio me iz mraka i stavio me u svjetlo. I više nisam dijete, više nismo djeca dame, no tako? Već smo djeca i sinovi svjetla. I zato nama riječ Božja ovdje kaže, draga braćo, da mi na takav način ljubimo naše žene. I onako kako Krist je ljubio i ljubi svoju crkvu. I nema ništa dobro u nama. Ono dobro što u nama, to je Krist, no tako? To je Krist, Krist. On je dobro u nama i on nas ljubi. Mi nekada, kad gledamo naš odnos sa našom ženom, mi je nekad kritikujemo, tako, mi nekad osuđujemo, nekad čak i vičemo. Jel se desi da vičemo? Desi, mome život se desi, da vičem. Jel to Krist radio sa crkvom? Nije. On je volio, da ne kaže drugim riječima, on je volio, nema veze, unatoč tim nedostacima, unatoč svemu tome, on je napravio odluku. I on kaže, ja te volim. I ja ću da te volim. I ja vjerujem da u našem braku je to isto odluka. Je li tako? Je li nas neko natjerao da se oženimo? Ima li da ga neko natjerao da se oženi? Ne. Kad smo bili tamo, na vjenčanju, to je bila odluka, je li tako? Gdje sam ja rekao, ja želim ovu ženu. Želim je, ne na mjesec, dva, godinu, tri, pet. Mi se dokada života. Onda dođu problemi, dođu razne stvari, u naše živote, i onda mi kažemo, pa najbolje da se razvedemo, tako? Jer tako Isus ljubio crkvu? Čitali smo ovdje, sinovi smo čitali, kako Isus crkvu želi. Bez ljubavi, bez boli, bez ičega, jel tako? Da li mi želimo takvu ženu? Vidimo brigu Krista za crkvu.
Jer mi brinemo za našu ženu. Isus čini sve za dobro crkve. Isus se brine za crkvu. Isus je stalo od crkve. Stalo od crkve. Kaže, platio, skupo platio. Skupo kupio svoju crkvu. I srebro ni zlato mi neće ga spati mi. I sa svojom krvlju. Sa svojom krvlju. Mi smo kupljeni, mi smo otkupljeni. Mi pripadamo njemu. Stalo mu je. I Isus kada svoju crkvu vidi je vrijednu. Vrijedno. Mi kad gledamo crkvu, tako vidimo je tu. Raščupavamo s dvorama, ovako, onako, ali Isus je ne vidi. Ne vidi tako. Amen. Isus Krist ne vidi tako. Amen. Ne vidi tako. Tako crkvu i Isus voli svoju crkvu. Isus želi svima da pokaže svoju crkvu. Amen. I nema toga što Isus neće učiniti za crkvu. Amen. Nema toga. Amen. Ne postoji. Ne postoji. Što neće raditi za nju. Šta smo mi spremni učiniti za našu ženu? Vikat, lamit. Ne psujemo ga. I muževi ljubite ženu kao Krista, crkvu. Po čemu se ova ljubav različuje od drugih ljubavi? Zašto ova ljubav ne gleda sebe? Već gleda drugoga, gleda tebe i mene. Ljubav Isusa Krista. I kad čitamo riječ Božju kaže, nemojte tražiti samo svoju vlastnu korist, je li tako? I ja vjerujem da to vrijedi za brak. Mi u braku često tražimo čiju korist? Svoju. I ja sam prvi taj. A to Biblija ne uči. To Biblija ne uči. Gledaj korist drugoga, gledaj na njegovu korist i ljubav koja se daje, ljubav koja ne razmišlja uvijek šta će dobiti nazad. Međutim, mi gledamo šta će mi dobiti, šta će mi dobiti nazad, šta će mi dobiti za uzvrat. Isus nije tako gledao. I kaže Isus, ljubav nije samo priča. Znate, danas se govorimo o ljubavnicima i ovi ljubavnici u svijetu i puno pričaju. Kako? Puno pričaju, puno govore neke stvari koje nisu istinite. Međutim, ljubav se ne dokazuje riječima. Ljubav se dokazuje djelima i životom. Amen. I zato Isus Krist kaže da tko pozna moje zapovjedi, i on stavio tu i super, tako. I vrši ih, taj me ljubi. Amen. Onaj ko pozna riječ Božju i živi riječ Božju, kaže Isus, taj me ljubi. Ne onaj koji stvarno govori haleluja, ne onaj koji ovo, ne onaj koji ono. Već onaj koji živi moju riječ. Kad Isus otvorio noge svojim učenicima, kaže, evo sad znate. Ali opet je stao. On kaže, blago vama, ako činite. Blago nama, blago nama. Blagoslovljen je onaj koji čini, koji živi riječ Božu. Blagoslovljen, želimo biti blagoslovljeni. Želimo, tako, onda živimo tu riječ Božju, živimo tu riječ Gospodju. Kakvi smo muževi? Pojavi se problem, tako? Ili nema problema u braku, to smo pričali ovih dana. Pojavi se problem, pojavi se bolest. Kakvi smo tada muževi? Žena se razboli. Kakvi smo tada muževi? I imao sam jednu osobu uslijepu koja mi je stalno dolazila, ono kaže, joj, ja ne znam da mi Isus ljubi! Više ne znam šta napraviti, šta učiniti. I ja mi joj kažem, slušaj, ja ne znam kako da tebi dokažem da ti Isus ljubi. Ali evo ti križ, pogledaj križ, to je dokaz ljubavi. Da te Isus ljubi, da je uzeo tvoj grijeh, pošao na križ i platio cijenu. Kaže, Isus predao sam sebe. Za svoju crkvu. Šta mislite da Isus mislio samo na sebe? Gdje bi mi danas bili? Ja nemam pojma gdje bi bilo. Znam da bi izgubio, tako? Iako bi pogledao da danas bio bi u propasti za vječnost. Da je Isus mislio na sebe, ali nije mislio na sebe. Kaže, odrekao se svoje jednakosti sa Bogom, tako? Nije se držao. Mi u Bosni imamo i Hercegovini imamo izreku, drži se ko pijan plota.
I mi u braku se nekad držimo neke stvari ko pija plota. Znate kad pija čovjek zagrli plot, on ga ne pušta. A kaže Isus se nije držao svoje jednakosti sa Bogom, već se nije odrekao dobrovoljno, lišio se, kaže. Nije gledao na sebe, već je gledao na nas. I na njegovom umu, u njegovom umu je uvijek dobrobit crkve. Dobrobit crkve ne traži svoju korist, ne traži nedostatke crkve, ne traži greške crkve. I kad to prenesemo u naš brak, da li se mi tako ponašamo prema našoj ženi? Ne tražimo nedostatke ili baš tražimo nedostatke? Ne tražimo greške ili baš tražimo greške? A ako hoćemo kod grešaka, neko je rekao, mislim, ovdje da ovih dana, da. Koliko ih ima kod nas? Koliko ih ima u našem životu? Grešaka, nedostataka. I ako bi počeli tražiti, kopati, jako, jako puno. Kaže da se Krist se brine za svoju crkvu. Krist kaže daje svojoj crkvi sve ono što je potrebno. Isus je dao svojoj crkvi sve što treba. I mi imamo sve što trebamo. I kaže tamo u druga Petrova 1.13 kaže nam riječ Gospodnja ovako da nas je njegova božanska snaga, druga Petrova 1.3 kaže, njegova božanska snaga obdarila se svime što je potrebno za život i pobožnost. Pravom spoznaju onoga koji nas je pozvao vlastitom slavom i moći. Njegova božanska snaga nas je obdarila svime. On nam je sve dao što nam je potrebno, svome narodu, svojoj crkvi. Kaže dalje, on njeguje crkvu, da li mi njegujemo naše žene? Šta mi činimo za naše žene? I čitali smo tamo, kaže da će čovjek ostaviti oca i majku, prionče za ženu svoju i njih dvoje bit će jedno tijelo. I dvoje će biti jedno tijelo. Prionuće, zalijepit će se. I oni će biti jedno tijelo. I muž i žena su zalijepljeni u braku dok ih smrt ne rastavi. Zalijepljeni. Kao dva komada drveta. Zalijepljeni, stopljeni, zajedno kao jedno tijelo. I znate šta se dešava kad neko hoće razdvojiti ta dva komada drveta? Znate šta se napravi? Samo šteta, ništa drugo. I to je isto tako u braku. I šta muž ne treba da čini svojoj ženi? Jel muž treba loše da postupa prema svojoj ženi? I brat Viktor je čitao neki dan, prvu Petrovu 3.7, i kaže za nas, za muževe, jedan stih koji kaže da naš odnos prema našoj ženi može pohvaliti naš odnos prema Bogu, tako? I naše molitve ne idu nigdje od ovog plafona. Nigdje, 1 Petrova 3.7. Nezamislivo je da muž maltretira ženu. Međutim, kad čitamo, nasilje nad ženama iz dana u dan raste i ja vjerujem, draga braćo, da takvih stvari nema u našem životu. Da mi maltretiramo naše žene, da mi tučemo naše žene. Jedna sestra koju sam krstio i muža njezinog u isto vrijeme, i ona, kad je onda ovo svjedočanstvo, i ona kaže, tuko me. A kaže, više me tuče. Slavo. Više me tuče, to je svjedočanstvo. I više mene tuče, to je promijenjen život. Ne smijemo, braćo i sestre, ako imamo takve stvari, braćo, ako imamo takve stvari u našem životu, trebamo doći do Boga, trebamo se pokajati. Šta ne smijemo još? Jer smijemo zanemariti našu ženu? Ne. Ne. Tako je. Ali se desi da zanemarimo našu ženu. I imate muškaraca koji rade, koji posao, bavi se sportom, nije se loše bavi sportom, nema stoma kao ja. Živi sa društvom, izlazi žena sama kod kuće sa djecom. I
Za one stvari koje su nam važne biti na našem životu, jer imamo vremena. I ovaj čovjek ima vremena. Ima vrijeme za sport, ima vrijeme za rane, ima vrijeme za sve, ali nema vrijeme za svoju ženu. Jer ima Isus vrijeme za nas. Kako god hoćemo. Kad god hoćemo. I ovo jutro smo došli, ovo jutro smo koliktovani sa njim, tako. Kad je u kući, kad ležimo, kad bilo šta, uvijek ima vrijeme za nas. Ima vrijeme za nas, on kaže čak ja svojim kucam. Stalo stoji kuca, želi da otvorimo. Želi da otvorimo, ne samo kad se obratimo. On i danas želi, on i danas kuca, on svaki dan kuca na vrata našeg srca. Da ga pustimo unutra, da imamo zajedništvo. Da imamo zajedništvo sa njim i ne smijemo zanemarivati naše žene. I neko je rekao da nemanje vremena za ženu je prvi korak koji vodi do rastave braka. Mi to ne želimo tako. Ne želimo. Mi se želimo boriti za naše brakove. Mi se želimo boriti za naše žene, tako? Mi se želimo boriti za našu djecu. A onda nema vrijeme za našu ženu. I možemo samo reći kao onaj zadnji koji išao u hram da se moli, Gospodine, budi milostiv. Meni grešnik, o tako. Budi Gospodine milostiv, smiluj se Gospodine. Skoro sam našao jednu riječ, kaže evanđelske udovce. Ste čuli za tu riječ? Evanđelske udovce. Proživih muževu. Sastanak ponedjeljak, sastanak srijeda, četvrtak, petak, kneževski subota. A žena zatvora kopče sa djecom. Imao smo jednog misionara u crkvi gdje su ljudi rekli da je to najbolji misionar koji je ikad bio u našoj crkvi. I uvijek imao vremena za sve i svakoga. A ne imao vremena za svoju ženu. Znate šta se desilo? Razvela se, puku brak. Jednostavno zbog toga. Žena ostala sama sa četvero djece kod kuće dok on cijeli dan služi Gospodinu negdje okolo. Da li služi Gospodinu? Ili bježi od kuće? Ja mislim da bježi od kuće. Ja mislim da bježi od kuće. Muževi, ljubite svoje žene onako kao što Krist ljubi crkvu. I ne samo da je stalo na tome, njihov najstariji sin se oženio. Znači šta se desilo? I on se razveo. Ima još troje djece, ne znam šta se dešava sa njima, kakva je situacija u njihovim životima. I Mika je učio čitao i on je rekao, najvažnija stvar koju očevi mogu učiniti za svoju djecu jeste da ljube njihove majke. Može li ljubiti svoje žene onako kao što Krist ljubi crkvu? Kaže, djeca pamte ono što uživo vide kopiće. Ne ono što mi govorimo, kako pojedemo. Mi bi rado htjeli da oni slušaju ono što mi govorimo. A da ne rade ono što mi radimo. I moja žena je bila na kraju čega ove godine. Ja sam ostao sa sinovima kući. Bili smo sami. I uglavnom kad nema mame, onda neke stvari radimo. Koje ne radimo kad je ona tu. I onda smo, prošle godine smo imali, ne znam koliko traje, 3 dana, 4 dana, koliko traje u kraju čega? 4 dana. I kratko, tako je. Jel kratko, jel bilo kratko, braću? Mjesec da bude, super, slavo Bogu. I onda su djeca, ujutro imamo hrenovke, za ručak pršene kobasice. A za večeru Nutella i pačinke. Međutim, ovaj puta sam odlučio, tata će skuhat nešto. I nisam slušao, nemam vlade veze. Jedino što znam jeste oko roštilja. I to je moje, to ne da nikome. Roštilj je moj. Ali ovaj puta sam ja htio biti dobar tata. I skuhati djeci ručak. I nisam ja sad nekim tamo specijalitet pravio. Skuhao vodu, stavio makarone unutra, bagete začina, narezao kobasice i tako se stavio. I bacio unutra. Znate šta se desio? Desio se šok.
Djeca su rekla, wow, tata zna kuhat! Nisu baš od neke hrane, nešto je malo pojedu i gotovo. Oni su pojeli sve. Sve što je tata napio, sve što je tata skupao, oni su sve pojeli. I ne samo to, oni su rekli, tata, hoćeš ti isto tako kuhat? I onda je najviša jedna žena koju mi poznajemo, koja nekad dolazna kod nas u crku. Prva stvar koju su oni joj rekli, oni su rekli, tata je kuho ručak. Tata je kuho ručak. I suđe je opruo. Kad se vratila mama, prva stvar što su djeca rekla, mama, tata zna kuhati. Ne znam i da li kuhati normalno, ali vidimo to što djeca rade ono što vide. Ono što vide. Ono što vide, to je disciplina na ručku. A djeca vide stvari koje na tebe ne vidio tako. Neka nam Gospod, neka nam Gospod, Gospod pomogne. I radila se jedna anketa. Ispitivali su žene. I pitanje je bilo da šta biste vi uradili da vaš muž pristane, da vam da što god zaželite. I znate kakav rezultat bio. Šta mislite šta su žene tražile? Kretne kapce. I evo par stvari samo. Kaže, oni su odgovorili, više vremena, više razumijevanja, više pažnje, da više oprašta, da ima uho za slušanje. Ne da ima odgovor uvijek na svako pitanje, već da ima uho za slušanje, da možemo čuti. Tako, govorili smo na radionicama kako možemo čuti, kako možemo prepoznati, da se bolje razumijemo, da imamo bolju komunikaciju, kaže da me voli onako kako jesam, čak i ako sam se udebljala i posjedila. Da se brine, kaže u mojim osjećajima, da me zapaža. Je li vam se desilo nekad da žena promijeni frizuru? Se desilo, ali zapazimo. Meni se desilo. Znate, kad žena ona, kad se ošiša, ošiša nešto malo, meni tu isto. Jer ja se ošiša, onda svi znaju, svi vidje se. Ali njoj je bitno da mi zapamtimo, da mi zapazimo. Da jeste promijenila frizuru, da se jeste ošišala. I kaže da me prihvata onako kako ja jesam. I kaže, jako, jako mali broj žena je želio kreditnu karticu, ugled i moć. Jako, jako mali broj. I ja vjerujem da u ove stvari spadaju, stvari koje bi žene žele spadaju i naše žene. Jel' tako? Više vremena. Više vremena. Više pažnje. Više ovoga. Više onoga. Jel' to previše za ispuniti? Pitanje samo da li smo spremni. Da li smo spremni. I ovih dana govorimo i donosimo neke odluke. Da li smo, ako do sad nismo radili takve stvari, da li smo spremni da se mijenjamo? Da li smo spremni da se mijenjamo? I opet dolazimo do toga, mi sami sebe ne možemo promijeniti. Dolazimo do toga da nas naša žena ne može promijeniti, niti mi možemo promijeniti nju, ali možemo promijeniti sebe. Ako se damo Bože ruke, Bog nas može promijeniti. Ako se damo njegove ruke, ja za neke stvari sam tvrdog srca. Ali znam istinu i vjerujem u tu istinu da Bog može promijeniti moje tvrdo srce. I da moje srce bude mekano. Da
moje srce bude, bude osjetljivo. I kaže dalje, iskazujte im poštovanje. Kaže, poštujte, muževi, poštujte svoje žene. Da poštujemo naše, naše žene i opet je neko spomenuo, ne znam ja, stalno neke stvari govorimo da se to spomnije. Provlači se, neko je rekao da je lakše umrijeti za ženu nego izbaciti smeće. Lakše umrijeti za ženu nego opet suđenje. Lakše umrijeti za ženu nego raditi neke, neke stvari. Pismo kaže da je Krist nam ostavio primjer i da mi idemo i hodamo njegovim stopama. Ostavio primjer da je volio crkvu, da je dao svoj život na crkvu. I onda nama riječ kaže, može li ljubiti svoju ženu onako kao što je Krist ljubio crkvu. Primjer koji moramo slijediti i ono što je Pavel rekao, slijedite mene onako kako ja slijedim Isusa Krista. I to treba biti u našem domu. Mi kao muškarci, kao očevi, treba biti primjer da naša žena slijedi nas onako kako mi slijedimo Krista. Da naša djeca slijedi nas onako kako mi slijedimo Isusa Krista. On će nas slijediti u svim onim lošim stvarima. U svim. Ono što je bitno, da nas slijede i naslijedi onako kako što mi naslijedimo Krista. Muži primjer. Muži primjer. Mi često govorimo muži glava, tako. Muži primjer. Primjer želi, primjer, primjer djeci. Jer želimo biti primjer. I ono što radimo svakodnevno u životu, jače svjedoči i od naših riječi. I to naša djeca gledaju. I on će slijediti taj, taj primjer i nismo savršeni. I ja vjerujem da to naše žene dobro znaju da mi nismo savršeni. I da mi trebamo, da mi trebamo, trebamo Krista, trebamo njegovu prisutnost u našim, našim životima. Ali ako mi želimo biti bolji, ako mi želimo biti promijenjeni, Gospod može i Gospod hoće. I interesantna stvar je s Gospodom da ne, ne čini ništa nasilno, tako? I mi bi često htjeli, Bože, čini, zašto ne učiniš, a ne da. Ljudi ko će prestati, pusti to Bože, uzmi cigaru, ovako je drži. Je li tako? Ne može, ne radi na silu. Ali ako mi kažemo, Bože, ja stvarno, evo, ne mogu, došao sam do kraja svojih snaga, ne mogu, ne mogu jednostavno više. Ja te molim da ti učiniš. Da li će on učiniti? Hoće. Tako je. I kroz ove radionce smo govorili, često mi želimo mijenjati druge. Često želimo promijeniti svoju ženu. Je li tako? I onda idu godine i šta vidimo? Ne može. Ne može. A i ona vidi da ne može promijeniti nas. I neko je rekao da, kaže, sam bio mlad, želio sam promijeniti cijeli svijet. I kad je prošlo neko vrijeme, kaže, vidio sam da ne mogu promijeniti cijeli svijet. Onda sam htio kad je promijeniti svoj grad. I opet kad je prošlo, ne znam koliko godina, vidio sam da ne mogu promijeniti svoj grad. Onda sam, kaže, htio promijeniti svoju porodicu. Prošlo neko vrijeme, nisam mogu, vidio sam, kaže, shvatio sam da ne mogu promijeniti svoju porodicu. A kaže, danas kad ležim na samotničkoj postelji, shvatio sam jednu stvar, da mogu promijeniti samo sebe. I to istina je sa nama. Možemo promijeniti samo sebe. I htio bi, evo za kraj, sljedeće ćemo stati, u izrekama 18.20, izreka 18.22, gdje nam kaže riječ Božja da kaže, tko je našao ženu, našao je sreću. I stekao milost od Gospoda. I mi smo rekli amen, tako? Amen. Rek slave na takve stvari. Da li nekad mislimo da je bolje da nema nje? A kaže Biblija, ko je našao ženu, našao sreću. Jesmo sretni za našu ženu? Jesmo zahvalni Bogu za našu ženu koju nam je Bog dao. I sad ćemo, s ovim ćemo završiti. Ićemo u molitvu, molit ćemo se. Zahvaljivat Bogu za svoju ženu. Hvala Bože što si je doveo, što si je našao, što si je stavio tu pored mene. Da budemo zahvalni, jer ko je našao ženu, kaže, našao je sreću. I ja bih zamolio da ustanemo svi zajedno.
I ono što bih htio da napravimo jeste da neću ovo jutro imati da izlazimo naprijed. Ako želimo da nas Gospod mijenja, da nas Gospod promijeni, molimo se jedan za drugog, okrenimo se svome bratu, molimo se jedan za drugoga, blagoslovimo jedan drugoga i budimo zahvalni za naše žene. Amen.